večer. Večera sam za vas odabrala nekoliko neuspješnih melodija iz mog repertoara. Kao prvo, Da, to si ti. Da, to si ti. Malo će tko od mlađe generacije znati tko je Ana Štefok. Oni stariji i mudriji odmah će se sjetiti. Bila je to naša Connie Francis. Njezin glas mogao se prepoznati među stotinama drugih. Bio je toliko jedinstven i osobujan. Pisali su tih davnih 60-ih godina glazbeni kritičari. Hej da smijem. Kao i većina malih djevojčica, kad naraste, željela je biti pjevačica. Početkom 60-ih potpuno se profesionalno posvećuje glazbi. Nikada nije imala menadžera. Na sve turneje i nastupe putovala je vlakom ili autobusom. Krajem 70-ih sve je teže počela podnositi svijet estrade. Tada sam odlučila da je došao trenutak da prestanem. Nekako već su počeli novi trendovi, novo razdoblje. A ja se nisam mogla niti željela prilagođavati. Tako da više nisam znala što bih mogla pjevati, a da bi se to meni dopalo, da bi imalo dušu, jer ja volim pjesme s dušom. U jednoj zimskoj noći, tam gdje je visok brijeg, smrznuo se potočić. Glazba je za još jednu djevojčicu bila sve. Zagrepčanka Zdenka Vučković, Opatiju 58. pamti i danas. Ivo Robić i mala Zdenka otpjevali su tada, pokazati će se kasnije, vječni hit. Vraćam se Zagrebu tebi, tebi na obale Save. Ipak najdraži od svih festivala, a nastupala je svugdje, i ovdje i u inozemstvu, Zagrebački je festival. Njezina pjesma Zagreb, Zagreb postala je himna i simbol festivala. Danas, sa 66 godina, Zdenka Vučković reći će kako su u ono, njezino zlatno doba, stvari ipak bile poštenije nego danas. Bilo je lijepo, uživala sam u tom poštenju, predstavljanja novih pjesama, u izgradnji naše domaće zabavne glazbe, u prijevodima stranih hitova koje sam sama uglavnom radila. A još mi je draže bilo kad sam onda sa tim nekim prijevodom osvojila i zlatnu ploču ili srebrnu. Nije malo toga, iza mene stoji jako puno pjesama, 400 snimljenih pjesama za radio i bivši Jugoton. I bili smo sretni, satima trča smo sneni, s kapima rose u pramenju, ko se u proljeće zanese mi. Inozemni nastupi bili su česti, Rusija, Njemačka, Francuska. Za Višnju Korbar, pjevačicu koja je 57. iz rodnog Zagorja stigla u Zagreb, Pariz i Francuska od uvijek su bili posebni. Sredinom 60-ih tadašnji vlasnik pariške Olimpije Bruno Kokatrix pozvao ju je u Pariz. Zaljubio se u njezin glas. Želio je da ostane. Nisam prepoznala šansu i držao je moju putovnicu u ruci da se moram vratiti. On je već imao sve razrađeno, moju karijeru buduću, ali ja sam eto žurila u Zagreb svojoj familiji, svojoj ljubavi i tako. A šta možemo? Za sebe će reći kako nikada nije bila komercijalna. Bila je pjevačica, govorili su mnogi skladatelji, koja je podjednako uspješno pjevala i šansone, i šlagere, i slavonske, i zagorske, i džez. Ali stvari se jednostavno nisu poklopile. Svi su me tapkali kao ono, lijep glas, ne znam, zgodna si, ali uvijek sam ostala negdje po strani. Je li je to vjerojatno nešto i greška u meni, ali
Ja sam snimala u ono vremeno stvarno svjetske hitove koje su urednici uporno držali u svojim ladicama. Ostale su zapamćene mnoge njezine izvedbe, a najljepše iz tih godina ipak su Prijateljstva. I danas je dobra prijateljica sa Zdenkom Kovačićek, Gabi Novak, Anom Štefok. Ni ona ni Ana nikada se nisu udale. Bile su, kažu, neozbiljne za tako ozbiljnu stvar kao što je brak. Ana Štefok danas živi sama, u Novom Zagrebu, u jednosobnom stanu. Prošla je teško razdoblje života, liječila se od alkoholizma, bila u depresiji. Danas je to, na svu sreću, i za nje. Ne volim se previše prisjećati prošlosti. Bitno je sad kako sada živim. Zadovoljna sam. Realna sam. Starost polako dolazi, ali starost ima svoje iskustvo. Nekako sam mnoge stvari shvatila. Čini mi se da sam čak i pametnija. Kad se obrazi lijepe uspomene nastupi sa Šerfezijem, Vicom Vukovom, Tonjem Kljakovićem, Ivom Robićem neće izbljedjeti, kaže Zdenka. Često se sjeti Robića, danas je veća zvijezda nego za života. To me jako boli i smeta što on nije doživio, da on sad zna kako su njegove pjesme u opticaju, kako se njega sada, svi se grabe, jedva čekaju ko će pjevat Robića. Što mislite, zašto je to tako? Zašto za života nije bio... Pa to je tako, mi smo najbolji kad smo mrtvi. Zdenka je najglasnija od svih iz generacije. Smeta joj što je velika većina njezinih kolega jednostavno zaboravljena. Posebno je osjetljiva kada je u pitanju Zagrebački festival. Vi imate već 2-3 godine, su samo Gabi Novak i Arsen Dedić od te generacije. Ove godine, kad je bila 55, opet oni. Gdje smo mi drugi još preživjeli, moram reći preživjeli? Ja imam tu pjesmu Zagreb, Zagreb, koja je sinonim Zagreba. Nisam pozvana na tu 55 godišnju, oni me ne moraju voliti. Najgore je to od svega što je to festival koji, iza kojeg stoji Društvo skladatelja, jedna institucija koja je bila poštena do sada, mogu reći. Danas je sve drukčije, složile su se sve tri nekadašnje glazbene zvijezde. Ima vrlo dobri pjevača, ali čini mi se da mnogim menadžerima ili nije stalo, odnosno da im je stalo da što brže zarade. Tako da ne pokušavaju prezentirati ih na jedan kvalitetan način. Od pjevanja se nekada moglo pristojno živjeti, reći će Višnja Korbar. Ali niti blizu kao danas, niti blizu. Evo ove novogodišnje dočeki, novogodišnji gaža, niti blizu. Severina zaradi za jednu noć 60.000 €. Pa to je nezamislivo. Bez obzira da je bio najkvalitetniji pjevač u ono vreme, Vice Vukov, ne znam, Ivo Robić, ma ni blizu nisu imali takve honorare kao Severina, koja je lijepa cura i najvažnije pametna. Već se čuju vlakovi u noći. Romantične šansone i šlageri, 60. 70. festivali. Tko ne bi bio sjetan? Višnjine, Zdenkine i Janine pjesme još su tu, na radiju ili u nekoj crno-bijeloj reportaži u boji.